U hodniku je uvijek zgodno imati klupicu na koju ćete sjesti kada primjerice obuvate cipele. Ako uz to klupica ima i sanduk, bit će praktično mjesto za odlaganje zimskih šalova i kapa. Crna umjetna koža uklopit će se i u moderno uređenje, a klasici će dati potrebnu dozu elegancije. U spavačoj sobi isto tako nikad dosta spremnika. Ove drvene kutije usto imaju i dekorativnu funkciju. Romantično uređenje bit će zgodno za djevojčice, međutim vrlo jednostavnom izmjenom ovu sobu možete prilagoditi i tinejdžerki. Dvije manje kutije zamijenite velikim sandukom. Svojim izgledom sanduk je prostoru dao malo ozbiljnosti. Mjesta za pohranu stvari u njemu ima sasvim dovoljno, a može biti praktičan i kad tinejdžerici dođu gosti. Još je jedan prostor u domu koji uvijek treba dobru organizaciju. Ormari često nemaju dovoljno kutija u koje bi se stvari spremile, jer ipak ne držimo sve stvari na vješalicama. U organizaciji ormara dobro dođu sklopive kutije. One mogu biti s poklopcem ili bez njega. A ovaj umetak za ormar dobro će doći za slaganje čarapa ili donjeg rublja u njega, ukoliko vaš ormar nema element s ladicama. Upravo ladice znaju biti ključan element za dobru organizaciju ormara. Jedan ovakav bit će od pomoći. Važno je naglasiti da on može biti dio ormara, ali isto tako može biti i samostalan element u prostoru. Selimo u dnevni prostor. Kao praktični spremnik, a isto tako i dodatno sjedeće mjesto, opet može koristiti mala škrinja. Ovoga puta u malo drugačijoj izvedbi, ali opet u bojama koje se uklapaju u ovaj dnevni boravak. Male predmete uvijek je zgodno spremiti u posudice, umjesto da svoje mjesto nalaze po elementima u dnevnom boravku. Na taj će način dnevna soba uvijek izgledati uredno, a opet ti mali sanduci mogu biti vrlo dekorativni. Ovom modernom prostoru ne bi smetalo malo topline, pogotovo dok još traje zima, a vi ste odlučili odmarati u udobnoj fotelji. Toplinu možete unijeti kutijom za odlaganje koja je obložena vunom, opet dekorativno i praktično rješenje. Osim ovakvih gotovih kutija, treba spomenuti da u svakoj sobi dobro dođu i police, pa makar na njima držali uspomene i ukrase. Ulazni hodnici su često prostori koji vape za takozvanim organizatorima prostora. Iako u samim elementima postoje vješalice, a tu su i ormari i komode, uvijek ćete u njih htjeti odložiti još neku sitnicu. Zato su vrlo zgodne drvene kutije u koje, osim stvari, možete primjerice staviti i suho cvijeće, koje će osvježiti prostor i gostima poželjeti dobrodošlicu. Ovdje opet možete bolje organizirati ormar raznim kutijama, a ako vam ni to nije dovoljno, samostojeći element s ladicama će sigurno riješiti problem nedostatka prostora. I za kraj smo ostavili dječju sobu koja, složit ćete se, uvijek treba dodatnog prostora za odlaganje stvari, a ni to nije garancija da će biti uredna. Ukrasne košarice mogu biti mjesto gdje će se odložiti knjige. Uložak za sitno rublje ovdje može biti mjesto za odlaganje nekih sitnih predmeta. Svakoj dječjoj sobi dobro će doći košara za prljavo rublje, iako to ne znači da rublja neće biti i u ostatku dječje sobe. Ali barem neće biti isprika da ga dijete nema kamo odložiti. I na kraju, opet ćemo spomenuti police, koje današnjim oblicima postaju dekorativan element u domovima.